Dobro vam jutro iz Ulgija, dobro vam jutro iz Mongolije, iz prelijepog grada. Ovdje je pravo uživanje, ovdje je pravi spektakl. Danas je 19. po redu Golden Eagle Festival. I mogu vam reći da sve izgleda totalno prelijepo, pravi je spektakl, spektakularno. A trenutno ima prijavljenih oko 200 učesnika u raznim disciplinama, a što se tiče lova na orlove, njih je 89. Brojka se je mijenjala stalno i dolazili su se prijavljuju jer dolaze iz mnogih sela i jako je daleko. Neki su jahali i po 120 km da bi došli ovdje. Tu je Nurka, moj prijatelj s kojim sam vježbao 3 dana. Nadam se da će ponoviti uspjeh njegovog oca Mana koji je 2 puta ovdje bio šampion. Ja nisam imao tu sreću da sam i završio obuku punih 7 dana jer je bilo strašno nevrijeme, pao je snijeg, potrudio se, učio me, naučio me kako da mi orao dođe na ruku, naučio me kako da ga namamim, naučio me kako da ga zovem, a naučio me Nurka mnogo što i njegov brat Čenasel. Oni su bili sjajna porodica dok sam boravio kod njih, oni su me dočekali kao najrođenijeg člana porodice i ne znam, jednostavno nemam riječi da im se zahvalim kako je sve to bilo. Osim odraslih osoba, ovdje učestvuju i djeca, najviše sjajnih djevojčica koje izgledaju prelijepo, one su mi kao prave indijanke, onako olaka drže, izgledaju, one tek izgledaju posebno. I nekoliko starijih žena koje su stari, iskusni lovci, pa čak neki ovdje lovci kažu da su žene mnogo bolji lovci od muškaraca i naravno ženski orlovi mnogo bolje slušaju od muškaraca. Ali to ne mijenja i uopšte ne smeta ništa da festival neće proteći onako kako treba, a ja ću vam preniti onoliko što najviše bude mogo. Toliko od mene iz Ulgija za 19. Golden Eagle Festivala i želim sve najbolje svima, a najviše Nurki, mom prijatelju. Luka, sretno. Tu je moj oro koji me pazio, čuvao i bio moj vjerni saradnik puna 3 dana. Toliko za sad iz Ulgija, pozdrav svima u Crnoj Gori, pozdrav svima širom svijeta i želim vam sve najbolje. Sutra ću vam preniti još jednu reportažu jer danas je samo takmičenje, sutra je finalni dio, osim ovog dijela lova sa orlom, tu će biti trke kamila, tu će biti alkari, sakupljanje novčanica i dan će proteći u najljepšem raspoloženju jer to nam i samo vrijeme dozvoljava. Još jednom srdačan pozdrav iz Ulgija, iz Mongolije i do sutra. Živjeli!